dobrodošli na Balkan UFO kanal. Kada je video ili fotografija mutna, često ćete dobiti pitanje zašto je svaki NLO video uvijek mutan. Kada imamo video ili fotografiju na kojoj se jasno vidi objekt ili u današnjem slučaju nepoznato biće, dobit ćete odgovor, ovo izgleda predobro da bi bilo istinito. I kritičari i skeptici će biti često u pravu. Ponekad stvari izgledaju doista predobro i često će vas pokušati prevariti. Video koji gledate dolazi iz Rusije i u potpunosti je autentičan. Nema montaže, kompjuterske grafike i sličnih metoda s kojima vas netko pokušao prevariti. No što vi točno ovdje gledate? Tko je među vama već vidio ovaj video? I kakav se to objekt u obliku NLO-a nalazi u ovom videu? Ovo je klasičan primjer nečega što izgleda predobro da bi bilo istinito u smislu kada vam netko pokušava ovo podvaliti kao ruski tajni NLO projekt baziran na vanzemaljskoj tehnologiji. Objekt koji upravo gledate je ALA 40, ruski termoplen, i u suštini, ovo je samo cepelin neobičnog oblika. Tako barem službeni izvori govore o ovom projektu. Nikada nikome što se tiče ovih tema nemojte vjerovati samo na riječ, čak ni meni. Provjerite izvori informacije ako stvarno želite znati pravu istinu. Jer ovaj video, iako je autentičan, pojedini ljudi pokušavaju predstaviti kao pravi NLO. A za danas sam vam spremio kompilaciju iz više različitih država i pokazat ću vam nešto za što ne postoji logično objašnjenje. Idemo prvo u Rusiju i video koji ste vidjeli na samom početku snimljen iznad Moskve 2004. godine. Ovo što gledate je objekt koji na noćnom nebu izgleda kao klasičan svjetleći NLO u obliku sfere. No prilikom zooma kamere možemo vidjeti bizaran objekt u obliku položenog zvona. Fantastičan video koji otkriva solidan trup ove nepoznate letjelice. Iako meni osobno tako ne izgleda, volio bi da neki među vama, iskusni fotografi ili ljudi koji se razumiju video opremu, kažu postoji li kod ovog slučaja mogućnost da je kamera bila izvan fokusa na ovom samom objektu, zbog čega je došlo do distorzije i ovakvog oblika. Jer to je jedino što mi pada na pamet i što bi s jedne realne strane moglo objasniti ovaj objekt. Rusija je ogroman izvor zanimljivih UFO priča i događaja i uskoro ću jedan kompletni video posvetiti događajima isključivo iz te države. I za sad ostajemo u Rusiji, pokazat ću vam nešto što će neki od vas sigurno oduševiti. Serija od tri fotografije izvučene iz filma koji je nakon emitiranja na lokalnoj ruskoj televiziji misteriozno nestao. U 1995. godine u blizini grada Ostankina u Rusiji kamere su snimile fantastičan video slijetanja letećeg diska. Video je ubrzo nakon toga objavljen na lokalnoj televiziji, nakon čega je u vrlo kratkom roku maknut sa televizije i kazeta je nestala. Jedino što je ostalo od videa su tri fotografije izvučene iz samog videa. Fotografije na kojima jasno možemo vidjeti objekt 15 do 20 metara u promjeru kako se približava samom tlu. Svjedoci koji se nalaze na ovim fotografijama tvrde da je ovaj objekt isletio. Treća i posljednja fotografija je izuzetno zanimljiva, na kojoj jasno možemo vidjeti oblik diska. Zašto materijal od kojeg je sačinjen disk nije vidljiv smo objasnili već više puta na ovom kanalu, pogotovo u serijalu videa o Bob Lazaru. I ova fotografija koja djeluje poprilično realno i autentično prikazuje ono što ljudi već tisućama godina gledaju.
Uz mnogobrojne svjedoke te čak i fizičare koji teoretiziraju antigravitacijskom pogonu, mi imamo relativno dobru predodžbu kakva tehnologija se možda krije iza ovih letjelica, ali u velikoj većini slučajeva nam izmiče ono najbitnije. Tko se točno nalazi u njima? Odgovore na ta pitanja možda imamo ove dvije fotografije koje će vas doslovno izuti iz cipela. Petog 1980. godine, Western Tower u Manchesteru, New Hampshire, svjedok opisuje ožarenu svjetleću sferu koja se iznenada pojavila doletivši da bi se zatim zaustavila nekoliko desetaka centimetara od tla. Svjedok koji je imao fotoaparat u sebe je brzo reagirao i uspio slikati dvije fotografije. Cijeli događaj je trajao desetak sekundi. Možda vam ova fotografija u ovom trenutku ne izgleda nešto posebno, ali kada zoomiramo fotografiju, dobijemo nešto blago rečeno, zapanjujuće. Ne želim vam ništa sugerirati i sami odlučite što vidite. Ono što je sigurno, mnogi ljudi vjeruju da ova fotografija prikazuje vanzemaljsko biće, to jest pilota ove letjelice. Da li se naši oči poigravaju sa umom i da li gledamo nešto što se zove pareidolija, pojava koju naš mozak pokušava složiti konstrukciju i smisao tamo gdje ga nema. Jer svi smo ponekad vidjeli lice u oblacima ili u šalici kave. No da li ovdje je riječ o tome, ili ipak o nečemu puno bizarnije? Nečemu što izgleda predobro da bi bila istina. Vanzemaljskom pilotu uhvaćenom u djeliću sekunde napuštanja ovog letećeg objekta, nakon čega je možda shvatio da je promatran, da bi u nekoliko sekundi kasnije nestao iz vidokruga svjedoka. Ljudi koji pokušavaju demantirati ovakve slučajeve su ponudili zanimljivo objašnjenje. U mračnoj dolini prilikom fotografiranja se nalazio šator u kojem se nalazila i lampa i prilikom otvaranja vrata šatora osoba koja je izlazila je fotografirana i zato je fotografija ispala ovako kako je ispala. Ovo je zanimljivo objašnjenje koje ne možemo odbaciti i moramo realno sagledati sve opcije. No što ako je ovo stvarno nepoznato biće? Što ćemo onda? Prema nekim ljudima to je nemoguće, jer letjelica u kojoj se nalazi ovo navodno biće je jednostavno premala. Po meni ovo definitivno loš primjer. Jer otkud mi znamo da je ovo opća letjelica koju mi zamišljamo u konvencionalnom smislu? Sjedalo, motori, kokpit, raznorazni uređaji. Što ako ova vrsta bića putuje pomoću nekakve vrste energetskog omotača koji obavija tijelo pilota, polje s kojim se direktno upravlja svjesnošću i mislima samog bića? Već sam vam dosta puta rekao, zaboravite Star Trek i raznorazne konstrukcije egzotičnih letjelica na trenutak i odite ne korak dalje, nego pet koraka naprijed i shvatit ćete da je jedino ograničenje vaša mašta. Poprilično sam siguran da većina ljudi ne može nadmašiti stvarnost niti sa najluđom maštom. Ako ova fotografija predstavlja ono što mnogi ljudi smatraju da predstavlja, idemo na nekoliko sekundi zamisliti što bi se dogodilo kad bi se ovako nešto dogodilo ispred čovjeka u srednjem vijeku recimo, ili u vrijeme Rimskog carstva, sasvim je nebitno. Napišite mi komentare jer baš me zanima, što bi iz tog doba pomislili da vide ovako nešto. Jer mi se mučimo da shvatimo ovakve pojave i u nekim slučajevima i najluđa mašta ne može opisati pravu prirodu koja stoji iza ovakvih i sličnih fenomena. Idemo sada u Englesku, upravo gledate jednu od najpoznatijih fotografija u povijesti. Fotografija koja je dobila naziv Solway Spaceman, fotografirana u ljeto 1964. godine pored sela Burke-by-Sands u Cambria regiji. Jim Templeton sa ženom i kćerkom otišao je na piknik i želio je fotografirati svoju kćer koju su kupili novu haljinu. Pazite dobro na godinu, 1964. godina, nema digitalnih fotoaparata. Svaka fotografija snimljena na film u ovom slučaju se morala fizički razviti i za vrijeme razvijanja filma, kemičar koji radi na fotografijama je sugerirao Jim Templetonu da je jedna fotografija loše ispala, jer se na njoj nalazila osoba okrenuta leđima. Jim Templeton nije imao pojma o kom je riječ, jer jedina osoba koja se nalazila uz njega i kćer je bila njegova žena. I Jim bi se sigurno sjećao da je fotografirao nju. Lokalni novinari su saznali za slučaj i fotografija je postala svjetski poznata.
te čak i kompanija koja je proizvodila film pod nazivom Kodak istražila slučaj i zaključila da je fotografija autentična, te je čak ponudila nagradu bilo kome tko uspije dokazati da je fotografija lažna. Riječ je o istoj kompaniji koja je proizvela film s kojim je ova fotografija nastala. Jedno je sigurno, osoba na fotografiji sigurno nije bila njegova žena. Ova osoba je obučena u nekako bijelo odijelo i na glavi možda ima nekakvu kacigu. Ono što je zastrašujuće kod ovog slučaja, nitko nije vidio ovu osobu. Cijela obitelj je sama provela cijelo popodne. Postavlja se jako važno pitanje, tko je ili što je ova osoba? Jer uskoro su događaji postali jako čudni, jer Jim Templeton je tvrdio da su ga uskoro posjetila dva čovjeka u crnim odijelima koji su tražili da ih odvede na točno mjesto na kojem je nastala ova fotografija. Jimu su ovo bilo izuzetno čudni ljudi koji se međusobno oslovljavali sa broj 9 i broj 11. Priča sada ovdje postaje skroz luda. Samo nekoliko dana kasnije, na drugom kraju svijeta, prekinuto je lansiranje Blue Streak rakete u Womeri u Južnoj Australiji kada su tehničari na poligonu za lansiranje primijetili dvoje ljudi koji su opisima gotovo identično odgovarali osobi sa ove fotografije. Nitko ne zna kako su se pojavili, niti kako su nestali, ali svjedoci su tvrdili da su imali ista bijela blještava odijela sa nekakvim čudnim kacigama. Ovo postaje sve zanimljivije i zanimljivije jer Blue Streak raketa je tih godina bila razvijena kao britanska balistička raketa srednjeg dometa koja se planirala koristiti kao naoružanje te je kasnije postala raketa prvog stupnja za novu generaciju Europa raketa s kojima su putem ESA Europske svemirske agencije krenuli prvi europski sateliti u zemljinu orbitu. I sada totalni zaplet. U blizini lokacije ove fotografije se nalazio centar za testiranje Blue Streak rakete, kao i u Australiji. Postrojenje koje je kasnije preuzeo RAF, nakon čega je dobilo ime RAF Spadada. Ista mjesta na kojima su testirane rakete na različitim dijelovima planeta. Na istim mjestima su primijećene iste osobe, isto obučene, koje očito su bile nevidljive ljudskom oku. Netko je očito promatrao razvoj raketnog pogona koji je kasnije iskorišten kao baza za prve rakete Europske svemirske agencije. Priča koja se krije iz ove zadnje fotografije je stvarno fantastična, ali ujedno i zastrašujuća. Zar nas stvarno netko promatra, a da mi toga nismo niti svjesni? Tko bi nas promatrao i sa kojim ciljem? Ili su ovo samo fotografije i priče koje izgledaju predobro da bi bile istinite? To ćete, nažalost, morati sami procijeniti. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!